potencijal Iraka je ogroman, mi smo radili prije, dole 90. godina, imaju velike simpatije za nas i mi mislim da možemo da naše tvrtke, kao što su obrambene i druge koje se bave drugim poslovima, mogu napraviti dobar posao. Vojnog angažmana, znači nema vojnog angažmana. Kao što znate da je bio, dok smo mi bili u Kurdistanu, bio jedan sastanak 60 zemalja koalicije u Briselu, bila je naša ministra vanjskih poslova, oni su razgovarali o pomoći i sve zemlje će se ponovno na jedan način angažirati u smislu vidjet će što mogu napraviti najviše. Mogu vam samo reći da dole već Njemci imaju snage za obučavanje, da i druge zemlje koje su jedni Njemci koji znate kako paze gdje idu i koga šalju, taj prostor je dosta siguran, ja sam bio na tom dole prostoru, znači što se tiče tog eventualnog angažmana, puno je opasnije Kabul, Afganistan i južni dio Iraka. I sad vidjet ćemo što kažu naši šefovi koji odlučuju o tome što možemo pomoći, kako možemo pomoći, kako.